Gdje ste ljudi? Dobrodošli u još jednu reakciju na kanalu Realna Prč. Ovoga puta radimo uh, reakciju na izvedbu Jaroslava Dronova ili ti šamana sad, ali u ovom momentu izgleda bio Jaroslav Dronov uh, sa pjesmom Wicked Game. Wicked Game od uh, Chris Isaaca. A slušao sam već uh, Dijanu Ankudinovu kako je otpjevala, ono je stvarno bomba. On je više Rock Fazon, pretpostavljam da će i on, da će i ovu pjesmu u Rock Fazonu pjevat, pa bih da je čujem, da vidim kako bi on to otpjevao, inače on ima vrhunski vokal, tako da sigurno je ovaj, dobro bilo, samo... Hoću da čujem. Ako već niste, like, share, subscribe i napišite mi u komentarima predlog za neku iduću pjesmu. To bi bilo to, možemo da krenemo. Собача, малу, да mm. Некогда не сад слушал Ову песму фазон О, овде бил млад добар, добар глас, добар глас. Ай модель, ай модель. Ooh. U uh, Nice U uh. Uuuu uh, Ovo je odlično čovječ Dobar je on čovječ A ovo je stari video Bio je mnogo mlađi ođe to se vidi Ali brate Ozbiljan je i tada bio brate, Ozbiljan pjevač и доброго вам песма звучи урок фазон. о oh. O oh, top top. Boga mi ovo baš dobro Dobar solo čovječe, čekaj če, če, da ga vratim, da poslušam malo bolje. Čekaj, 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 čekaj. u, kako volim dobar gitar sol. Opa! Čak i off tune ide! somce su momci, could save me you. Strange what desire made foolish people do. Oh! Oh, ovo je baš visoko. 到。 Momci, svaka čast, odlična izvedba, odlična, odlična. E, Dijana ima potpuno drugi stil. Ja volim rock muziku, leži mi onako rock muzika, zato mi se i sviđa kako šaman pjeva. E, I druga stvar, momak ima stvarno odličan glas. I ova izvedba mi nekako, ne, nisam nikad čuo rock verziju ove pjesme i mnogo bolje zvuči nego original original je onako lijep je on spor je, lagan lagani onako zavodljiv ovo je onako energično ali nikad nisam mislio da ove da ovaj tekst može ovako dobro da zvuči sa rock muzikom očegledno nisam razmišljao kako treba, ali odlično zvuči, odlično, jako dobra izvedba. Kažem, vidi se da je mlad, vidi se da je mnogo mlađi nego što je sad, ali htio sad vidim nešto što je radio dok je bio mlađi, čisto da bih znao odakle dolazi, koja mu je pozadina. I sad mi je apsolutno jasno ovaj, zašto sad radi stil koji radi, s tim je počeo, s tim je nastavio i svaka čast na dosljednosti. Pardon. Sviđala mi se izvedba. Nadam se da se vama sviđala reakcija. Evo, gledao sam što manje da pauziram. Ovaj, da biste mogli uživat u pjesmi zajedno sa mnom. I to bi bilo to. Ljudi, hvala što ste gledali. I do idućeg gledanja. Vedemo se.